zemlji sva je sila vojne mašinerije. Impresivan prizor iz zraka, ali i u strogo čuvanoj bazi koju je sagradila bivša jugoslavenska vojska. A živost u Liku donijela hrvatska vojska, naoružanjem koje će po prvi put izvesti na mimohod. Ovo je samo dio mehanizacije koju ćemo vidjeti na zagrebačkim ulicama. Kolona borbenih i neborbenih vozila zajedno s drugim sudionicima protezat će se do gotovo 5 km. Ovima žele pokazati svoju spremnost. I neće se, uvjeravaju, posramiti. Pa mi smo se dosta uvježbali i ja želim istaći da Hrvatska vojska je spremna u ovom trenutku provesti mimohod. No glavnu zvijezdu mimohoda, skupo plaćene njemačke haubice, tek ćemo vidjeti. Sutra ujutro se nalaze u Zagrebu. Pokazat će se s oko 380 različitih vrsta vozila i drugih sredstava. Vojsku ne brine to što im se dio saveznika neće pridružiti. Ja sam sudjelovao u Francuskoj na njihovom mimohodu prije 2 godine. I radimo svaki dan naporno i mislim da će rezultati biti čak i bolji. Naravno da će pljeska Hrvatskoj vojsci se uvijek plješati. Pun je hvale za njih i ministar obrane, ne i za kritičare od kojih zbog ovog nije dobio pljesak. Ja razumijem čak njih, tu braću po oružju, Vuče, Dačića koji naravno bi najradije da nas vrag sve odnese. Ali ne mogu razumjeti određene ljude u Hrvatskoj koji žele neuspjeh mimohodu i koji kao da mole Boga da mi ne uspijemo. Mi ćemo uspjeti i ja ću samo reći uzaludim trud sviraču. On će se sami poznati. Politička prepucavanja zamijenio je ozbiljan rad. Korašnicu nakon tolikog ponavljanja već znaju napamet. Ništa na šta nismo navikli do sada. Pa to nam je posao. Ipak smo mi vojnici i mornari i slušamo svoje šefove. Ulazimo u samo finale. No paradni korak, njih više od 2800, ipak još trebaju uskladiti. Svaki put mi je korak dobar. Jesi siguran da je 100%. Jer nakon generalne probe nema mjesta za pogreške.